Koliko smo puta prolazeći gradom u parkovima i šumama vidjeli različite vrste ptica koje su nam svojim pjevom uljepšavali šetnje. Gotovo sve te ptice danas su zakonom zaštićene. Zaštita ptica u Hrvatskoj, kao i u cijeloj Europi, ima vrlo dugačke korijene. Praktički cijelo prošlo stoljeće se malo po malo zaštita sve više razvija. Prvo zaštite nekih atraktivnih šarenih vrsta bliskih ljudima, do u zadnje vrijeme zaštite praktički svih vrsta na svim staništima i ide se u zadnje vrijeme štititi ne samo lijepe šarene ptice, nego ptice koje su zaista ugrožene, kojih nestaje, kojih zbog sve većeg širenja civilizacije, poljoprivrede, uništavanja staništa i isušivanja močvara nestaju u Hrvatskoj. Grad Zagreb veoma je bogat mnogobrojnim vrstama ptica. Njihovo često stanište upravo su stambeni objekti, dok lastavice, koje sve rjeđe viđamo zbog nedostatka hrane, žive u zaštićenim prostorima gradskih prolaza. Piljci svoja gnijezda prave na otvorenim fasadama, u samoj gradskoj jezgri gdje je čestim radovima njihov opstanak veoma ugrožen. Većina tih vrsta ptica je zaštićena i ukoliko treba obaviti kakve radove ili popravke na toj zgradi, fasadi, potrebno je paziti i na te ptice. Jedino što je potrebno kod velike većine tih vrsta je da se ti radovi obave u vrijeme dok ptice nisu tu. Recimo piljci naseljavaju zgrade u 4. mjesecu, odlaze negdje 7. i 8. mjesec. Dakle, tu fasadu treba mijenjati 9. i 10. mjesec. U svakom slučaju preporuka je, pošto su to zaštićene ptice, da ne bi bilo neugodnosti, globa i tako dalje, prije početka radova treba se informirati ili kod nas na zavodu ili Ministarstvo zaštite okoliša, koje je krovna organizacija za zaštitu ptica u Hrvatskoj. Da li su potrebne dozvole za tu vrstu i na koji način provesti sanaciju te zgrade da se te ptice ne ugroze. U neposrednoj blizini grada Zagreba, uz obalu rijeke Save, između toplane i smetlišta Jakuševac, nalazi se jedinstveno močvarno stanište Savica. Ona je zbog svoje velike biološke raznolikosti proglašena ornitološko-ihtiološkim rezervatom. Zbog blizine velike urbane sredine, upravo tamo najviše rade stručnjaci Zavoda za ornitologiju. Na Savici imamo nekoliko akcija koje provodimo. Jedna od njih je, recimo, proljetno prstenovanje ptica za vrijeme proljetne selidbe na Savici. To se odvija uglavnom krajem ožujka, početkom travnja, kada veliki broj sjevernoeuropskih i srednjeeuropskih ptica prelijeće preko Hrvatske i na Savici nalaze jedno odmorište gdje prikupljaju snagu, hranu i energiju za nastavak puta. I zbog toga je Savica vrlo važna, jer to su divlje ptice koje zahtijevaju velike površine pod grmljem, šikarom, što u gradu Zagrebu ne mogu naći. Tako da se tu okupljaju, koncentriraju i mi svako proljeće ih pratimo, označavamo aluminijskim prstenovima i kasnije obradom nalaza dobivamo da preko Savice uglavnom sele ptice iz srednje sjeverne Europe, od Švedske pa do Rusije sve, koje kasnije preko Hrvatske, preko Dalmacije prelijeću preko Italije sve do Afrike. Jarunsko jezero u Zagrebu, kao jedna velika vodena površina, danas potpuno zaštićena, postao je važno utočište za brojne ptice močvarice. Tu nema neprijatelja i ima više hrane nego u slobodnoj prirodi, pa su se i životinje prilagodile suživotu s ljudima. Tako se stanovnicima Zagreba pružila jedinstvena prilika vidjeti divlje patke, liske, labudove, njorke i mnoge druge vrste. Mnoge su vrste ptica zbog lakšeg pronalaženja hrane potpuno promijenile svoje životne navike i prilagodile se životu u blizini velike urbane sredine. Tako čak 7 vrsta galebova svoju hranu pronalazi na glavnom odlagalištu otpada grada Zagreba, Jakuševcu. No danas su ptice ipak veoma ugrožene i brojnost mnogih vrsta naglo se smanjuje. Često je njihovo stradavanje u prometu, od nelegalnog izlova ili od bolesti. Bez obzira na to što je Republika Hrvatska zakonom o zaštiti prirode zaštitila velik broj ptica i potpisnica je brojnih međunarodnih konvencija o zaštiti životinja, nije riješila njihovo liječenje niti zbrinjavanje. Najveći je problem pri tome što grad Zagreb zapravo nema uopće, kao ni cijela Hrvatska, uopće nema nikakvu instituciju koja bi takve ptice prihvaćala, liječila ili napravila što već treba, nastavila tretman s njima. To je naravno velika šteta, ja bih rekao i sramota kao za grad Zagreb, koji je ipak jedan
kulturni, veliki, civilizirani grad u Europi, bar mi to želimo da on takav bude. Recimo u Nizozemskoj postoji 700-800 takvih stacionara za ptice, a koliko ja znam Nizozemska je tu negdje kao Hrvatska, ali ptica ima daleko manje nego Hrvatska. No novim zakonom o zaštiti prirode zbrinjavanja ozlijeđenih i bolesnih ptica, taj problem bi se rješavao s postojećim institucijama, poput Veterinarskog fakulteta ili suradnjom s nevladinim udrugama. Jedna takva udruga nedavno je osnovana, iako njezini članovi već godinama uspješno zbrinjavaju ozlijeđene životinje. Način na koji mi trenutno funkcioniramo je sljedeći. Nakon dojave da je neko našao životinju, idemo ili po nju ili ljudi donose. Iza toga obavezno pregledavamo životinju i utvrđujemo stupanj povreda. Nakon toga saniramo povredu, bilo da se radi o operaciji ili nekim manjim zahvatima, i iza toga životinja ide na rehabilitaciju. U procesu rehabilitacije ustanovljavamo da li životinja se može vratiti u prirodu, nastojimo je naravno osposobiti da ide natrag. S obzirom na povećanje broja, uglavnom ranjenih ptica, ali i drugih životinja pronađenih u cijeloj Hrvatskoj, članovi udruge odlučili su pokrenuti inicijativu za osnivanje Centra za zbrinjavanje i rehabilitaciju životinja. Dakle, jedan takav centar bi trebao prvo prihvaćati sve ozlijeđene životinje, pružiti im veterinarsku uslugu i iza toga ga rehabilitirati. Znači, ili životinju osposobiti za povratak u prirodu, ili životinju zadržati i nastojati se o njoj dalje adekvatno brinuti. Otvaranje takvog centra velik je problem i za zemlje koje imaju sustavno organiziran način zbrinjavanja ozlijeđenih ptica. Budući da je jedna od najvećih vrijednosti Republike Hrvatske upravo raznolikost ptičjih vrsta, uspostavljanje Centra za zbrinjavanje, u prvom redu zaštićenih i ugroženih ptica, bio bi najbolji put njihova očuvanja.